Predsjednik Željko Jovanović i prvi operativac uprave, poznati riječki privrednik Ivica Lukanović, početkom kolovoza najavili su spas i uzlet jednog od ponosa riječkog sporta, koji je svom gradu dao najblistavije olimpijske, svjetske i europske medalje, riječkoga rukometnog kluba Zamet. Najava ispala obećanje, a obećanje ispunjeno. Dugovi riješeni, u prvoj ligi apsolutna dominacija je prvo mjesto, pogled prema Premier ligi, u kojoj se Zamet želi vratiti odmah, a onda na kraju svojevrsnog olimpijskog ciklusa, 2027. kada se bude slavilo blistavih 70 godina postojanja, biti jedan od tri najbolja kluba u Hrvatskoj. U rukometnom domu na Trgu riječkih olimpijaca početkom tjedna održan je sastanak upravnog odbora, a onda i druženje s igračima na treningu prve momčadi. Nasmijana lica i fenomenalno raspoloženje, s punim razlogom. Zaslužili su to. Svojim su radom te gušte sami sebi priuštili. Kraj 2023. u rukometnom klubu Zamet dočekali smo sa velikim zadovoljstvom jer smo ostvarili prvo mjesto prve Hrvatske rukometne lige Jug bez poraza, a pobijedili smo i premijer ligaša Karlovca u kupu. Prema tome, uprava je odigrala sjajno svoj dio, igrači sa trenerom su bili sjajni na terenu i zapravo timski duh koji vlada na terenu takav je i upravi. Financijski smo stabilizirali klub, organizacijski smo se sredili, a sportski dio je pokazao besprijekornu igru tijekom cijele sezone. Ono što želimo u 2024. nastaviti ovako dobru igru na terenu, dočekati kraj na prvom mjestu i stvoriti jednu dobru atmosferu oko Zameta, gdje naš je cilj da naše utakmice budu obiteljska druženja, da roditelji s djecom dolaze na utakmice, da uživaju u rukometu i da stvaramo jednu novu generaciju igrača koji će zavoljeti rukomet i širiti rukometnu priču ne samo u Rijeci i Županiji, nego u Hrvatskoj i u Europi. Ove divne riječke rukometne priče ne bi bilo bez Ivice Lukanovića. Pola posla je gotovo i to je riješeno na najbolji mogući način, kao što evo pogled na tablicu sugerira, Zamet je na dobrom putu da ostvarimo svoj cilj, a to je povratak u prvu ligu. Ono što je nas svih evo, na neki način motiviralo da se uključimo je zapravo to ispadanje iz prve lige koje nije na nivou jednog takvog kluba kao što je to Zamet. Ono kako mi gledamo na to, trebalo bi biti sve ok, trebalo bi sve završiti evo, povratkom u prvu ligu, a već sada zapravo kroz ovaj drugi dio sezone kujemo planove kako da u toj prvoj ligi ostanemo, a onda ne samo ostanemo, nego i opet pozicioniramo Zamet u sam vrh hrvatskog rukometa. Previše toga Lukanović u životu prošao i vrhunskih stvari napravio da bi sebi i suradnicima dopustio bilo kakvo opuštanje. Ustrojiti kvalitetnu upravu, moramo riješiti pitanje marketinga, moramo riješiti pitanje onog kvalitetnog ustrojstva kluba. To smo svi pomagali koliko smo mogli na brzinu, snašli se u 8. mjesecu, preuzeli nešto što je trebalo završiti u stečaju, a sada evo već to dobro izgleda. Međutim, i u upravljačkom dijelu, organizacijskom je to također pola posla. Ako želimo da Zamet bude dugo godina stabilan, onda moramo i u tom organizacijskom smislu posložiti stvari i aspektirati ih na jedan duži period. Mi smo dobro namjerni, naš je cilj samo da evo, taj, ajmo reći, riječki sportski dragulj ne završi onako kako ne treba, nego da pače da bude na ponos svih riječanki i riječana, da ne kažem zamećanki i zamećana. Ne? Cijelu je priču na čelu struke vodio čovjek koji je europski poznato rukometno ime. Glavni trener, Mateo Hrvatin. Ja cijelo vrijeme pokušavam prenijeti na ove mlade dečke one prave vrijednosti. Danas je to onako malo, ajmo reći, pogubljeno, ali evo, mi smo stvarno i na ljeto, ajmo reći i prije, napravili jednu selekciju karaktera gdje je to jako bitno u sportu i evo ga, mislim da to i rezultati pokazuju. I rezultat samo pomaže u tome svemu, tako da kad su pobjede tu, onda je sve dobro. I evo, i ovom prilikom bi, rekao sam to i njima nakon zadnjeg kola, evo, stvarno bi im čestito i nije lako, izvana izgleda da je lako i da to nekako ide sve samo od sebe, ali nije, evo, kao što ste rekli, pritisak postoji, ali Bože moj, ako želiš biti uspješan, pogotovo u sportu, pritisak mora biti, tako da oni za sad to dobro sve odrađuju, nadam se da će tako ovoga i ostati.
Evo, na nama je stvarno da treniramo, da radimo i to je to. Za ovo sve ostalo se uprava pobrinula i mi stvarno imamo dobre uvjete i evo, kažem, dečki su mladi i nema tu druge nego trenirati. Po sportskom dijelu mogu reći da smo u biti ostvarili sve ciljeve koje smo zacrtali na početku. Kao što znate, polusezonu smo završili bez jednog poraza sa jednim remijem. Ekipa je odradila maksimalno sve što je bilo dogovoreno i sa trenerom. I dobro su radili, pokazali su dobar odaziv i mislim da su svi shvatili da klub ide u jednom pravcu kako bi svi željeli da ide. Što kažu oni koji su na parketu mljeli sve pred sobom i sjede na prvom mjestu? Hrvatinovi učenici, igrači preporođenog rukometnog kluba Zamet. Ako bi krenuo od početka, evo, počeli smo s pripremama nakon Vele Gospe i stvarno smo radili perfektno, dva puta dnevno. I mislim da je to bio ključ uspjeha ove sezone. Osim naše kvalitete je bila i ta fizička sprema gdje smo većinu utakmica prelomili u zadnjoj trećini utakmice. Tako da, evo, ne znam šta bih rekao, stvarno svaka čast ekipi, stručnom stožeru, novoj upravi koja nas prati maksimalno i omogućila nam je da imamo vrhunske uvjete na razini premijer ligaša. Šta se sve izdogađalo prošle sezone na kraju kad smo ispali iz premijer lige, niko nije sigurno mogao sanjati da će ovako biti, ali evo, dolaskom nove uprave, novog predsjednika, par pojačanja i kao što je i trener rekao i najavio na početku priprema, da nam je želja da se vratimo ekspresno u premijer ligu i evo, hvala Bogu za sad guramo jako dobro. Uz nas par starih, mladi su tu da slušaju, rade, uče i stvarno nema problema i mislim da je to neki najbolji miks nas par starijih i ostalo ovi omladinci. Još kad sam bio mlađi, počeo sam trenirati u Zametu i bio mi je san za igra za seniore. To mi je bio jedan, evo, jedini san i to se ostvarilo i sad ko zna dalje što će biti. Ako neko zapne ili ne daj Bože zašepa, tu je majstorica svog posla, Dijana Veljanovska. Atmosfera ovdje je super, dečki su stvarno odlični, trenutno imamo malo ozlijeđenih, nisu neke ozbiljne ozljede, evo svi će se vratiti na početku polusezone u drugom mjesecu, evo upravo radim sa našim dizarom, svi su odlični, dalje zahtjevno ovdje raditi pa i nije toliko. Zašto? Jer su dečki stvarno disciplinirani, profesionalni su, puno toga odrađuju sami. Ja sam ovdje preventivno i normalno da bi izbjegli neke teže ozljede. Dečki se trude trenirati što više, znači dva puta dnevno treniraju cijeli tjedan. Kada i nemamo utakmica, dečki su ovdje u teretani, znači oni uglavnom i sami dolaze ovdje i treniraju. Dosta su posvećeni tome, stalno su u dogovoru sa mnom. Boli me ovako koljeno, šta bi mogao raditi, šta ne, tako da su stvarno što se toga tiče odlični i uvijek su spremni za suradnju i vole poslušati drugo. I za kraj, naravno, iz Zameta svima od srca sretan Božić i Nova godina. Da, ne samo rukometašima, ne samo Zametu, nego svim sportašima, zapravo svim našim sugrađanima, evo, sve najbolje i dobre blagdane.